U novom izdanju sportskog magazina Sprint pogledajte kako su nogometaši Zrinskog proslavili sedmi naslov prvaka. Rukometaši iz Viđača nanijeli su borcu prvi poraz ove sezone. Za Sprint sezonu košarkaša Zrinskog analizira trener Neven Nikolić, a gosti u studiju su predsjednik Hrvatskog saveza tajlandskog boksa Mario Franić i prvak Hrvatske u tajlandskom boksu Petar Drežnjak. Budete i večeras uz program televizije Herceg Bosne i od 20 sati pratite sportski magazin Sprint.